Katolici danas slave Božić, dan rođenja Isusa Krista. Tradicionalno vjernici dan počinju odlaskom na misu. A bit ćemo lijepo u crkvi, ćemo poslušati misu, pa ćemo ići na božićni ručak, svečanu puricu i kod sestre ćemo na ručak. Božićnu misu u katedrali Svetog Vida predvodio je riječki nadbiskup Mate Uzinić, koji se na početku propovjedi osvrnuo na ratna zbivanja u Ukrajini. Iako se moramo čuvati od opasnosti da izjednačimo strane u sukobu, pa se zbog toga i mi kršćani u ovom sukobu moramo opredijeliti za stranu žrtve i onih koji vode obrambeni rat, a u konkretnom slučaju to je Ukrajina. Božićne čestitke svih dionika vlasti samo su prazne riječi, nastavlja nadbiskup. Znači nema tu Božića ako nema sposobnosti za dijalog među onima koji ih šalju. Ako ponajprije jedni s drugima, zbog općeg dobra svih nas, ne razgovaraju i ne vide brata, nego političkog neprijatelja, konkurenciju. Treba nam dijalog. Božićni duh u katedrali podigao je i crkveni zbor. Nakon mise, božićno slavlje nastavilo se u domovima vjernika, u krugu obitelji u svečani ručak. Familija dolazi izvana, djeca, tako, kupit ćemo se oko stola, malo vodojka, janjetine, malo kolače će biti. Ono, ništa posebno, sve što se uvijek koristi, sve što se uvijek konzumira na ove dane. S prijateljima i rodbina je daleko u Splitu, provešću sa dobrim i dragim ljudima, pozdraviti ih, razveseliti i reći da mali Isus je pobjedio, rodio se za našu sreću, za naše spasenje, za našu radost i za mir, mir u svijetu, mir u Ukrajini, mir u našoj domovini. Božićno slavlje nastavlja se i sutra, na blagdan Svetog Stjepana. Sveta misa u Riječkoj katedrali počinje u 11 sati.